Ivica Račan je bio borac za istinske demokratske vrijednosti i za europski put Hrvatske. Prije svega on je bio vizionar, reformator, borac koji i u najtežim trenucima svog političkog djelovanja nije odustao, mada je trpio ponekad nepravdu, često i na sebe preuzimao najopasnije stvari. Da bi morao rezimirati, Ivica Račan je bio prije svega skroman čovjek i pošten političar. Mislim da je on danas najzaslužniji prvo za uspostavu demokracije u Hrvatskoj, za raspisivanje prvih višestranačkih izbora, drugo za prelazak iz polupredsjedničkog u parlamentarni sustav koji je za zemlje kao Hrvatska definitivno bolji i treće za europski put Hrvatske. Dakle, Ivica Račan i njegova vlada su poveli Hrvatsku putem europskih integracija, putem jednog nacionalnog konsenzusa u to vrijeme i Ivica Račan je, ako se gleda iz ove perspektive, vjerojatno vodio najuspješniju vladu u hrvatskoj povijesti.